Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sporta nikad dosta. Ovoga petka pričamo o trčanju, o osječkom, dakle maratonu, odnosno polumaratonu i općenito tom sportu i sa pravim povodom, jer uskoro se održava 19. po redu osječki Ferivi polumaraton, jedan pravi sportski brend, i meni je drago imati zanimljive goste danas u emisiji. To su Damir Černić, jedan od pokretača i glavnih organizatora ove utrke od samoga početka. Damire, dobrodošao, dobar dan. Hvala. I sa desne strane moje Danijela Černić, njegova supruga, također dugogodišnja maratonka, dugoprugašica. Danijela, lijepi pozdrav, dugo se nismo vidjeli. Lijep pozdrav. Imaćemo, ja mislim, zanimljivu i danas emisiju. Prije svega, evo, kako se i osjećate sada, kako teku pripreme, najvažnije, uskoro nam slijedi to veliko izdanje utrke, vidimo da prijava već ima jako dosta, opet nam iz raznih zemalja dolaze trkači. Znači pripreme se u punom jeku, radimo punom parom. Zadnjih par tjedana, evo, ostalo nam još desetak dana do utrke, prijave stižu, iako su prvi dio prijava je završen, ali još uvijek se može prijaviti bez startnog paketa, ali recimo već ima oko 1200 prijava za sada. Da, ima tu, vidjeli smo, trkača iz raznih dijelova Europe, čak iz Kenije ponovo neki dolaze. Ovako, mi smo uspjeli smo nekako otići na splitski maraton, gdje je održan jedan veliki ekspo, gdje smo predstavili naš polumaraton, i tamo su u biti dogovorili sa njihovim menadžerom da dođu na osječki polumaraton. Znači, petero, tri Kenica i dvije Kenike će doći, i prošlogodišnji pobjednik Ivan Dračar, i višestruka pobjednica osječkog polumaratona Tunde Sabo. Da, utrka, kako se još zove, sa najljepšim pogledom, jel tako? Osijek ima te najljepšu možda rutu, to smo više puta Damire i komentirali, kako su zapravo i svi trkači koji su po prvi put dolazili isticali te ljepote grada Osijeka. Pa to nam je bio prioritet, da napravimo turističku razglednicu grada Osijeka. Hvala Bogu, Osijek ima što pokazati, i sama staza vodi stvarno kroz najljepše dijelove grada. Čekamo da šetnica bude gotova i još neki dijelovi kad se završe, onda ćemo zaokružiti i napraviti jednu stvarno atraktivnu stazu koja će privući ne samo trkače iz Hrvatske i okolnih zemalja, nego iz Europe i cijelog svijeta. Da, Danijela, evo sad aktivno nećeš sudjelovati na ovoj utrci kao trkačica, jel tako, ali organiziraš tu jednu dječju utrku, uvijek si, svake godine si na ovom polumaratonu. Jel, o čemu se točno radi sa ovom dječjom utrkom? Pa evo, ako proću odgovoriti, aktivno, mislim, trčim ipak u štafeti sa kolegama, jel, štafetu, jel, 3x7, jel, drugu dionicu ću ja otrčati, a prvu će otrčati Matija, a treću će Mate. Što se tiče dječjih utrka, znači, one se održavaju kod Zoološkog vrta, znači to je najnovija lokacija, to nam je sad jako bitno, znači između Benta i Zelene staze. Znači, želim pozvati svu djecu grada Osijeka, pa čak i šire, Osječko-slavonsko-baranjske županije, da nam se priključe. Prošle godine je to bilo jedan lijep broj, ali s obzirom na vrijeme da smo imali onako malo kišovito i loše, znači to je bilo oko 400 djece. Znači, neka dođu, neka sudjeluju, neka se zabave, znači nešto, svi će dobiti sladoled, svi će dobiti diplome, svi će dobiti majice. Znači, želimo da se skup s roditeljima svi zabavimo, jel, ujedno. Tako, znači veliki odaziv zapravo i djece najmlađih u tim dječjim utrkama. Je li to negdje još neki grad poznat po tome, ili Osijek stvarno dominira što se tiče tih svih kategorija? Pa, koliko ja znam, barem ovo što čujem i vidim, mislim da smo mi za sad najjači kao grad, jel? Da imamo najviše djece. Dobro, vratit ćemo se na taj osječki Ferivi polumaraton, ali evo malo i o vašoj karijeri sada. Dugo godina maratonka, koliko godina uopće sudjelovanja u utrkama, možda najveći uspjesi tvoji osobno, koliko je teško zapravo baviti se tim sportom, i sad, Danijela, da se vratiš unazad, jel bi se ponovo bavila trčanjem? Da se vratim nazad, ponovo bi se bavila trčanjem, jer aktivno 26 godina, evo, mogu točno reći, sad neću. Znači, ja sam počela u 7. razredu negdje sa bacanjem koplja, jel, u Atletskom klubu Slavonija, znači kod trenera Duška Jeremića. Zatim je došlo, zna se kako stanje, 90. 91. tu sam znači, jel, kao odustala, pa se čekalo da se završi. Ponovo sam se vratila bacanju koplja, i onda sam, ja i jedna kolegica smo što više trčali, tako smo to zavolili, i evo,
tu se suprug našao i tako smo se tu upoznali. Ja? Aha, i tako sam krenula sa trčanjem. Priča, da. Dobro, ali što se tiče evo, atletskog kluba, znači od početka nisu te zanimali neki sportovi, rukomet, odbojka ili to? Pa ne. Mada sam bila dobra u graničaru što se tiče lopte u školu. Znači evo i sportaši se tako upoznaju na tim utrkama, zapravo ljubav prema trčanjem i vas spojila, evo kako je to bilo samo u početku, tu ste se upoznali, evo možda i s tvog kuta gledanja, jel onda krenuli ste zajedno i utrke i u Maraton klub Hrvatski Sokol i tu si bila članica, tako. Znači apsolutno se spojili privatno i poslovno, jel? Pa jesmo, da, znači, tako smo se, jel, mislim, upoznali, jel, i krenuli smo, jel, dalje, što bi rekli, kroz život idemo dalje, tu sam počela trčati, jel, što više, htjela sam napredati, htjela sam se okušati na način, skrenete prvo sa 3 km, pa sa 5 km, pa sa 10, dođete do 21 i na kraju do maratona, jel. Moj najbolji rezultat u polumaratonu je sati 21 i u maratonu, znači to je bila Rijeka, to je bilo državno prvenstvo, tu sam bila druga. Zatim u maratonu bile su Plitvice, to isto bilo državno prvenstvo, tu sam isto bila druga, znači s vremenom 3.13, što je staza jako zahtjevna bila. I evo. Još kad smo kod toga, možda Damir, da se na vas vratimo, da se našalimo malo, tko je trčao za kim zapravo, tko je bio brži, ili si ti nju primijetio, kao vidi ona jako dobro trči, mogla bi zapravo i možda trenirati ovaj sport i nešto, pa si joj prišao ili kako je bilo? Pa baš tako je bilo, da. Da, vidio sam je na stadionu da dosta trči, a usto je i dobro izgledala. Da, znači, ali bio si joj trener ili? Poslije toga. Da se rodila zapravo i ljubav. Prvo sam je privukao da trči, onda sam ja preuzeo trenirati i to je dokaz da i od bacača možemo napraviti izvrsne maratonce. Evo sad kad pričamo općenito o ovom sportu, mislim da smo više puta spominjali tu temu, koliko je zapravo ovaj sport podcijenjen, odnosno evo baš to dugoprugaško trčanje i maraton, iako je olimpijska disciplina, ali nije skupo plaćen, nije možda toliko i eksponiran u medijima, zapravo je veliki trud u pitanju sportaša koji svakodnevno te svoje dionice trče. Naravno, dugoprugaško trčanje i maraton su podcijenjene discipline, iako je maraton kralj atletskih disciplina, znači na olimpijskim igrama sve započinje i završava maratonom. Tako da s te strane, pogotovo u našem gradu, u našem okruženju, dugoprugaško trčanje je uvijek bilo negdje na margini u odnosu na druge discipline i to je bio jedan od razloga zašto smo mi u biti osnovali Maraton klub Hrvatski Sokol, koji je u biti nastao na temeljima dragovoljaca Domovinskog rata, da bi kasnije proširili se i na ostale. To nam je bila prilika da okupimo, znači, najbolje dugoprugaše i grada i okolice, znači tu imamo i dečke iz Požege. I evo, napravili smo jedan klub koji super funkcionira. Ostvarili smo zaista, evo, moram reći da ova godina, znači 20 godina postojanja kluba je ove godine, nadam se da ćemo to na jesen na neki način i proslaviti. Kao klub mogu reći da smo ostvarili u ovih 20 godina dosta dobrih rezultata. Bili smo viceprvaci Hrvatske u maratonu. Cure su bile dok je Danijela još, znači u početku bila u Maraton klubu Hrvatski Sokol, bile su državne prvakinje u polumaratonu i dvostruke prvakinje Hrvatske ekipne u planinskom trčanju. Zatim još smo bili drugi ekipno na 10 km, ali mislim da je prošla godina možda nekako i najuspješnija, obzirom da smo prošlu sezonu završili na trećem mjestu u prvoj Hrvatskoj cestovnoj ligi, što je za sad najveći uspjeh. Znači to što se tiče kluba, a ekipno pojedinačno, Matija Crnković je zauzeo drugo mjesto u ligi, Luka Gjajić treće, Sanda Prišek peto i Dino Jurić deveto mjesto. Znači pet ljudi imati među prvih 10 nije mala stvar. Jesu li sada možda, ako se može tako reći, uspješniji muškarci ili žene u ovom dugoprugaškom trčanju, ali ima u posljednje vrijeme dosta dobrih rezultata, vidjeli smo i djevojaka u maratonu, jel? Apsolutno, žene dominiraju, ne znam u čemu je tajna, ali definitivno kad pogledamo da imamo dvije olimpijke,
da još imamo nekoliko cura koje trče tu na granici norme. Ako dečki to malo, mislim da je Mateja neki dan u Dobro jutro Hrvatska bila jasna kad je to naglasila da muški maraton malo zaostaje u odnosu kako je bilo nekad dok sam ja primjerice bio aktivan. Onda je samo u Osijeku troje ljudi trčalo ispod 3 sata, a nas dvojica ispod 2.30. Znači to danas nema u Hrvatskoj. Praktički možda dvoje ljudi mogu trčati ispod 2.30 maratona. Odlično. Možda Danila pitanje, pošto naravno zajedno ste bili sa svim maratonkama i trkačima, jel se može reći za ovaj sport i za te sportaše da krenu sa rekreacijom? Znači to je možda razlika od sporta nekih drugih sportova gdje nisu ono profesionalci, da su se profesionalno s nečim bavili trčanjem, pa sad ajde krenit ćemo maraton, da to krenu i zbog nekih, ne znam, zdravstvenih razloga, zbog mršavljenja, zbog nečega onako iz ljubavi trčati rekreacijski, Osijek je po tome poznat i kasnije se onda krenu baviti maratonom, jel? Pa svakako ja bih preporučila prije svega da se obrate osobi koja je već kvalificirana za takve stvari, jel, za trener, kao trener, jel, ili zavisi od dobi, jel, isto. Znači prvo rekreacijski, a onda dalje, jel, vidjeti ili zdravstvenom stanju isto ovisi da li čovjek može ili ne može, ili žena, dijete, jel, ali svakako bi preporučila prvo probati rekreacijski, a onda dalje se odlučiti, jel, probati, vidjeti. Kao što sam ja rekla, prvo sam počela od 5 km, pa 10, pa ideš, vidiš, treniraš, možeš, ne možeš, pokušaš, vidiš. Ako se dogodi ta ljubav, možda da nastaviš s tim, sigurno je najteže na početku, ovako pogotovo ako neko nije trčao, misli to je teška dionica, ne mogu ja to, ali onda kad otrčiš to jednostavno ponoviš, navikneš da jednostavno ne možeš bez trčanja. Ali tako, evo kako je to išlo? Evo ovako, vrlo jednostavno. Prvo dođete, prvo vas nagovore pa dođete, pa vidite i onda to istrčite bilo koje i onda kažete nikad više i onda kad dođe sljedeća, onda nema toga više stalno. Znači to je kao jedan virus, ajmo reći, zaraza. Tako je, onda zapravo svakodnevni ritual u životu kao što je hrana i druge stvari, vama i trčanje, odraditi trening ujutro, navečer, kad god jedan kilometražu odradite. Evo, ako ja ću biti jasna, kogod me već pita godinama, ja ću za sebe reći, a i vjerujem za puno ljudi, da je to jednostavno jedna higijena već postala. Jedna higijena kao što je pranje zubi, umivanje, tuširanje, evo tako i trčanje isto. Znači, jednostavno odete trčati, znači to vam je sasvim dovoljno. Danas je okidač stres, svi znamo da od stresa dolaze sve razne bolesti, pa tako, eto, odete, istrčite se, tu ste obnovljeni, novi, idete dalje svojim danom radnim, što bi rekli. Nedavno si u stvari jedno vrijeme bila i trenerica atletskom klubu Slavonija Žito. Je li prije svega teže biti trener ili trkač? Ha, gledajte, kad ste trener onda je teže, je svakako, svakako. Znači, brinete se o malim ljudskim stvorenjima, bićima, jel? Svakako je teže, naravno. Ali i lijepo, i da, lijepo, moram reći da je lijepo. I predivno, i s djecom je jako predivno raditi. Sada, atletika naravno ima više sportskih grana i trkačkih i ostalih skakačkih svih disciplina. Je li sad kako je, recimo, što se tiče škole atletike u tom trčanju i u ovome što si ti njih trenirala, znači je li ima zanimanja, je li djeca to vole, kako se odluče doći na to, je li ih po tebi ima dovoljno? Ha, gledajte, pa mislim da ima zanimanja. Sad sve ovisi koliko oni, dobro, oni su još mali da bi, ali svakako treba ih preporučiti, jel, ili trčati, ili ne znam, svejedno je bilo da se bave. Ja bih rekla djeca, nek se bave bilo čime, ne mora to biti trčanje, može to biti nogomet, može to biti rukomet, bilo koji sport, samo nek se bave sportom. Naravno, ali bazični sport, trčanje, od toga sve kreće, kao što je plivanje, naravno, gimnastika. Naravno, znači od onih malih, što bih rekla, od 3 godine, ja vjerujem, neka ide prvo na gimnastiku, onda atletska škola, onda dalje, kad uđu neki, ajmo reći, ta pubertet, kad već ulaze 5. razred, onda nek se opredjele bilo što god hoće, samo nek ne budu kod kuće, nek izađu van i nek se zabave i nek nešto rade. Tako je, Damire, već smo o tome pričali koliko je zapravo Osijek sportski grad i grad rekreativaca. E sad, još jednom spomenuti tu priču, ima ih sigurno jako puno, najbolje to vi znate, na državnoj razini kad usporedimo sa drugim gradovima. I što je to možda što Osijek ima prednost? Jesu li to te upravo staze u Osijeku i promenada i ostale trkačke staze, ili vam tu nešto još od uvjeta nedostaje? Nedostaje nam brdo, definitivno. Brdo znači. Brdo nam nedostaje, moramo ići nekih 30-35 km do prvog brda Banovog ili Erdut ili Jankovac, Gazije,
Brdski trening je sastavni dio priprema praktički svakog dugoprugaša. A što se tiče ostalih staza, mislim da smo tu prilično ispred drugih gradova. Mi smo mali, veliki grad i praktički imamo, evo, srednjoškolsko, vidimo svako veće da je puno i to je ono pun pogodak. Nadam se da će atletska staza uskoro prava biti na stadionu. Imamo zelenu stazu, imamo plavu stazu, imamo novi stari trim koja je po nekim standardima, ja mislim, jako zdrava, to je od onih sitne kore. Imamo bend šetnicu najdužu u Europi i mislim da imamo idealne uvjete. Evo, čak bih rekao da su prije nekoliko godina sam slučajno baš sa menadžerom ovih Kenijaca razgovarao i oni su bili izrazili želju da bi u Osijeku došli na mjesečne pripreme. Međutim, nismo našli neku, oni su tražili lokaciju, odnosno kuću sa 10 i više ljudi, a to nismo uspjeli naći, tako da su praktički odustali od toga. Ali ako je njima to bilo zanimljivo, bili su oni tu par dana malo na treningu i evo, nakon više godina smo se ponovo našli i doveli ćemo ih na osječki polumaraton. Sad, kako sport ovaj stoji u sportskoj zajednici, recimo u gradu? Vi isto kao možda i drugi sportovi imate više klubova i udruga, ali recimo svi se skupite zajedno na trčanjima, znamo na ove poznate lige, da sad ne spominjamo, i od Cenera do svih ovih natjecanja koji budu vikendima, puno utrka tijekom godine, onako, kako stojite s tim? Pa naravno, postoje lige koje su dobro došle i tu je sve veći broj rekreativaca, a i trkača, i to trkačima dobro dođe kao neka priprema za natjecanje, a rekreativcima opet da se okušaju, da vide gdje su, što su, koliko napreduju i tako dalje. A ima još i drugih utrka, i ne samo u gradu Osijeku, nego i u okolici. I to je prilika, znači, da se ljudi natječu, znači ne samo na ligama, nego i pravim utrkama. Dobro, da se vratimo malo i na vaše početke, ono što je Danijela pričala, još od poslije rata kad je krenula i ova udruga što se zapravo osnovali, Maraton klub Hrvatski Sokol, vi ste isto tako krenuli radi zdravstvenih više potreba trčati, i kako je krenula ta ljubav? Je li prije tog trčanja bio neki drugi sport kao Danijela što je bila u atletici ili? Pa moj prvi sport je bio nogomet u NK Mursi, pa judo, pa opet nogomet. I tek u 8. razredu sam se u biti pronašao u trčanju. Ne mogu reći da sam iz zdravstvenih razloga počeo trčati, nego više zbog putovanja. I to je nekako, živio sam iza stadiona, to je sad Breznička ulica. I u to vrijeme su trkači trčali kroz naše naselje i mi smo kao klinci za njima i na kraju je cijela ulica počela trenirati atletiku, ali evo, ja sam ostao i dan danas. Znači, u atletskom klubu Slavonija sam počeo iz onih razloga koje sam naveo, znači baš nije se cijenilo dugoprugaško trčanje. Osnovao sam, u biti 1991. godine smo mi osnovali maraton klub Hrvatska Sokolska župa Strossmayer. To je bilo nekako, međutim, kako je rat počeo, svi smo otišli u rat i jednostavno je to zamrlo. Kad je rat završio, ja sam počeo raditi onako honorarno, u stvari volonterski, više u atletskom klubu Slavonija, međutim, nismo se tu baš našli, iako sam imao i državne prvake i nekoliko državnih medalja i čak reprezentativca koji je bio na svjetskom prvenstvu u krosu, odlučili smo napraviti jedan klub u Žumberku, u Sošicama. Tako da smo napravili atletski klub Žumberak Sošice i tu smo, znači, od 96. praktički do 2003. smo mi vodili atletski klub Žumberak koji je bio u to vrijeme najbolji u državi. Nakon toga, kad smo osjetili priliku da možemo ponovo krenuti u Osijek, onda smo osnovali maraton klub Hrvatski Sokol, gdje smo većinu trkača vratili, jer većina trkača je bila u atletskom klubu Žumberak, mi smo ih vratili u Hrvatski Sokol i evo, tako smo počeli funkcionirati.
E, Danijela, ovo što je rekao Damir, znači da je jedna od sigurno ljepota ovoga sporta ta putovanja zbog čega je on i krenuo. I sad, koliko je tu bilo puno odricanja, to nije svatko ni mogao i financije tu nisu savezi ili klubovi mogli financirati. Vi ste sigurno vlastitim troškovima vjerojatno i plaćali ta putovanja. I kad se to sve skupa zbroji, te nagrade od osvojenih mjesta i sve, nema tu nekakve zarade, jel tako, nego je više ljubavi. Pa nema. Ja moram, mislim, svako će se složiti sa mnom koji je u trčanju, da nema tu nikakve zarade, to je isključivo ljubav. A što se tiče financiranja, to se financira iz vlastitog svog džepa, jel? Što se tiče putovanja, naravno, da nisam trčala ne bi obišla ovoliko. Znači, obišla sam relativno dosta Hrvatske, naše države, obišla sam i vani. Isto, znači, bila sam u Švicarskoj, Austriji, Njemačkoj, evo, ne mogu reći. Lijepo iskustvo. Lijepo iskustvo, stvarno. I zdrav život. Evo sad, nakon tih svih godina, osjećate se i dalje zdravo, je li tako? Tako je. Eto, sad recimo, ako sad strčite, ne znam, evo ima sad po svijetu polumaratona, maratona, Budimpešta, Beč, Prag, Bratislava, ma di god se odlučite, jel? U biti samo treba novaca, jel? Kako je u početku bilo teško, pa i podrška je od strane zajednice, sada jeste u sportskoj zajednici, tako, ali primanja nisu neka velika, jel? I naravno trebali to sve financirati i udrugu i klub i putovanja i igrače, jel tako i to? Evo, ja bih se prvo malo nadovezao na Danijelu, što se tiče putovanja. Moram reći da je ona 4 puta nastupila na svjetskom prvenstvu i 4 puta na europskom prvenstvu. Za hrvatsku reprezentaciju, naravno. Odlično. I da je osvojila 11 seniorskih medalja sa državnih prvenstava. Mislim, to... Ona je to baš... Nisi se s tim pohvalila. Pa ja se baš ne volim hvaliti previše. Da. Ali Damire, u tom nekom drugom sportu ovakvi, sam nastup na svjetskom prvenstvu je već velika stvar. Koliko se zapravo je taj maraton ne cijeni kao drugi sportovi? Naravno, bit je izboriti. Znači, uvijek postoji izborno natjecanje i tu se treba izboriti za reprezentaciju. To je sad, evo, naš neki cilj sa ovom novijom generacijom, s Matijom Crkonjićem, koji je sad, evo, znači prvi puta je nastupio na trailu. To je disciplina koja je u svijetu već uzela maha, kod nas nešto malo manje, ali već je. Znači, prvi put je nastupio, to je za ovoga mini trail, 39 km po kršu Drniškom, i osvojio je fantastično 5. mjesto u konkurenciji najboljih trail trkača. A ono što si me pitao, što se tiče financiranja, najveći dio sami financiramo, praktički od zajednice ne dobijemo ništa. Do sad smo se nekako uspjeli financirati uz Osječki Ferry polumaraton koje gradimo praktički cijelu godinu, međutim od prošle godine budžet nam je smanjen praktički za pola, tako da smo malo u. Što se tiče samih natjecanja, evo, zahvaljujući Remixu koji nam izlazi u susret što se tiče odlazaka na natjecanje, uspjeli smo odraditi već nekoliko i imamo još nekoliko državnih prvenstva koje moramo odraditi i u stvari hoćemo, bez obzira sami platili, jednostavno treniramo za rezultat i želimo to negdje i pokazati. A koji su to kriteriji sada? Znači, evo, vama se smanjuje proračun, možda zbog rezultata se gledaju, evo, ako su bili državne medalje, uspjesi, kako se to gleda, kategorizacija i to? Jel? Ne, mi nismo nikada dobili od grada ništa. Što se tiče kluba, pravilnik je takav da postoje kategorije, nositelji kvalitete. A nositelji ste, ne? Ne. Atletski klub Slavonija je definitivno nositelj, što i zaslužuje. Dobro. Pa znači, maraton klub Osijek isto spada pod atletski klub, jel? Naravno, sve to isto. Znači, postoji stadionska atletika, vanstadionska, dvoranska. Mi smo u ovoj vanstadionskoj i definitivno među 5 klubova u državi sigurno. Ali kažem, sistem financiranja je takav da jednostavno da bi došao do nekog velikog rezultata i kategorizacije za jednog dugoprugaša i maratonca, to traje više godina. Za razliku od, recimo, sprinterskih disciplina ili nekih drugih. Znači, to je proces koji traje. I tu imamo te pojedinačne i klubske rezultate, ali to još uvijek nije dostatno da bi ušli u tu neku kategoriju
Da li je ona pravedno napravljena ili ne, ne bih ulazio u to, ali mislim da bi ipak trebali kao klub koji je vrlo cijenjen u Hrvatskom atletskom savezu, ipak dobivati neka sredstva da, kažem, barem one osnovno da možemo otići na državna prvenstva, evo to je to. Znači sad je ta prva Hrvatska atletska liga, prošle godine smo nastupili, kažem, bili smo treći, što je fantastično. Ove godine jednostavno smo morali odustati od lige jer nemamo sredstava da bi, 17 utrka je u ligi i to mi ne možemo financijski podnijeti. Tako da ove godine nećemo sudjelovati u tom natjecanju. Možda da podsjetimo i gledatelje, u ovom sportu, znači Osijek je imao olimpijku, Marija Vrajić Trošić, jel tako? Koji su bili još olimpijci? Da, Slobodan Kačolović, što se tiče trčanja. Imali smo ovog sprintera Oršolića. Oršolića smo imali, da. Pa ne znam da li je bio još neko na olimpijskim igrama iz atletike, nisam siguran, mislim da je to to. To su da, uglavnom koji su ljudi koji su iz Osijeka i u tome sportu. I sad, da, možda to paralelno pitanje, zapravo sad trenutačna situacija u hrvatskoj reprezentaciji što se tiče olimpijske discipline, maratona i to, koji su kandidati, je li to sad još bolje nego prošlih sezona, imali tu svijetle budućnosti sada uskoro na sljedećim olimpijskima? Jo. Pa što se tiče Osijeka, mislim da nema. Hrvatske. A što se Hrvatske tiče, znači Matea Parlov Koštro i Bojana Bjeljac su osigurale u maratonu i teško da će neko drugi, što se tiče trčanja. Ne bi sad ulazio u ostale atletske discipline jer nisam baš najupućeniji, ali ovo što znam to je to. Vratit ćemo se sad evo opet malo na osječki 19. po redu Ferevi polumaraton. Pobjednike znamo da dugo godina je bilo i raznih pobjednika, mislim posljednjih baš upravo i najbolji hrvatski trkači i trkačice, prije su i Mađari dominirali, jel tako? Oni, većina njih sudjeluje na Baranjskom Ferevi polumaratonu. Kako je situacija ove godine? Znači, hoće li doći novi kandidati za prvo mjesto, hoće li braniti prošlogodišnji pobjednik naslov ili... Pa obzirom da Kenijci dolaze koji imaju respektabilne rezultate, mislim da nije upitno ko će pobijediti. A što se hrvatskih tiče, Ivan Dračar, prošlogodišnji pobjednik i državni prvak, najavio je svoj dolazak. Znači, to smo praktički dogovorili, dečko je vrlo skroman i doći će čak iz Imotskog tamo. Tako, znači Kenijci, jesu li oni već bili jedno vrijeme ili neko iz drugog kontinenta osvojili osječku utrku, ako se ne varam, prije par godina ili? Bio je jedan, ali nije pobjedio. Na toj utrci je Mađar bio prvi, a on je bio drugi. Bilo mu je prevruće. Prevruće. To si me dobro sad sjetio kad smo pričali o tim vremenskim uvjetima što Daniela spomenula. Još jednom, koji je to idealno? Svaki put znali smo jedno vrijeme da je bilo prevruće, jedno vrijeme čak i snijeg znao padati ili bilo dosta loše vrijeme. Je li kiša, je li oblačno, bitno da nije vjetrovito? Koje je idealno vrijeme za trčanje, što vi želite da bude onu sljedeću subotu na polumaratonu? Jedno je idealno za trkače, a drugo je idealno za organizatora. To, da. Vi ste organizator sad? Da, mi želimo nekih 20 stupnjeva, 20, 23, a dok trkači priželjkuju nekih 15 do 17 stupnjeva. Znači, to je idealna temperatura, ako je bez vjetra, što ovdje baš, mislim da uvijek neki vjetar piri, ali recimo 15 do 17 stupnjeva je neka idealna temperatura. Što će biti sve u ponudi? Evo još jednom možemo reći građanima koji prolaze gradom, bit će tu i glazbenog, kulturnog sadržaja, znači no, možda nešto novo s obzirom na prošlu godinu, ali je li ima? Pa uglavnom imamo ono što smo imali prošle godine, većina glazbenika i plesnih studija su se odazvali, ima nešto novih naravno. Imat ćemo neki 20 punktova na kojima će biti glazbeni doživljaj, znači duž cijele staze što nema niko u Hrvatskoj. To je definitivno, tu nam jedino Mostar, mi smo nekako s Mostarom i najbolji smo neki prijatelji i organizacijski smo tu negdje. Ove godine će nam se i priključiti klub navijača NK Osijeka, oni će imati svoj punkt na utrci građana. Trebala je biti i kohorta, međutim oni imaju godišnjicu, rođendan, tako da imaju neke druge obveze, ali evo,
Da, prije su bili klubovi, sjećamo se ono i Osijek Canons i iz nekih drugih sportova, odbojka, rukometa, koji su također sudjelovali na, i zapravo, ajmo reći, zajedno reklamirali taj brend Osječko frivi polumaraton. Pa tako, želimo to i ove godine, neki su potvrdili, to smo ponudili i Pannonia Challenge, međutim oni imaju neka događanja i jako su zauzeti, tako da ove godine neće, ali nadam se da će ostali prihvatiti to i da će se prezentirati na našem polumaratonu, znači svoja sportska događanja. Nadam se da će tu biti i Febira i Baranski polumaraton, Dobro i tako dalje. Da, koje su to najljepše rute, zapravo možda i sad nešto novo spominje se, evo, uz Osječku tvrđu i Opus Arena i to, gdje će se zapravo ići obilazak i je li se to točno sad zna? Je li? Nešto što je možda i sad drugačije nego prošle godine? Trasa je kao pretprošle godine. Znači, prošle godine smo zbog radova na pješačkom mostu morali promijeniti trasu. Međutim, vratili smo se na pretprošlu godinu jer nam još certifikat staze vrijedi ove godine, a svako mjerenje nosi i određene troškove što se sad ne možemo priuštiti, ali na godinu svakako ćemo promijeniti stazu kad, nadam se, bude šetnica u Donjem gradu završena i onda bi zaokružili jednu priču stazu. Ono, mislim da će to biti jedinstvena staza ne samo u Europi, nego možda i u svijetu, jer planiramo, nadam se, uključiti i Zoološki vrt, što je ideja već nekoliko godina, ali kažem, kad radovi budu gotovi, onda ćemo zaokružiti tu priču i to će biti jedna zaista prava razglednica grada Osijeka. Što se same trase tiče, znači start i cilj je na Trgu Ante Starčevića, Strossmayerovom do Lidla, zatim se u Šandaro Petefijas kreće, pa pored Konjičkog na biciklističku i onda se pored novog stadiona prolazi i dolazi se naravno do trga, zatim dalje do Donjeg grada, do dječjeg kazališta, tamo se kod semafora odmah okreće na biciklističku stazu i trči se do nove šetnice, ne ove sad najnovije što će biti, nego one nove od prije. I plavom stazom se u biti trči do pješačkog mosta, prelazi se na lijevu obalu, kroz Kopiku do katakombi i vraća se nazad preko parkirališta Kopike na Bento, najpored što ide za tvrđavicu, trči se do zelene staze, zelenom stazom do Zološkog i na šetnicu i nazad do pješačkog mosta preko i pored hotela Osijek do trga ponovo. E daj, sad što se tiče same te osječke utrke, osim tih ljepota i ruta oko grada Osijeka, sigurno je privlačna i zbog nagradnog fonda, ali samim tim i što je natjecanje se boduje za maratonce ostale kojima je to jako bitno. I znalo je to možda nekad biti, Damire, da su slično neke utrke u drugim gradovima, državama, pa možda neki ti najbolji nisu onda dolazili, se sad ne poklapa taj datum s tim, jel? Ne poklapa se, državno prvenstvo u polumaratonu je na jesen u Varaždinu. Mi smo se kandidirali ove godine, ali evo, Varaždin je dobio. Nadam se na godinu da kandidirat ćemo se ponovo i očekujemo da dobijemo državno prvenstvo. Tako da očekujemo biti najbolje maratonce jer utrka je u prvoj hrvatskoj cestovnoj ligi i to će dovesti naravno i kvalitetu. Što se tiče nagradnog fonda, a to smo malo skromniji u odnosu na sve ostale, ali kažem, evo, i uz taj skromni nagradni fond dovest ćemo elitne trkače. Ma odlično, da, još možda par pitanja pred kraj, Danijela, kad se gledamo tu karijeru, recimo, imaš neku posebnu anegdotu sa trčanja, da si doživjela nešto ili smiješno, ili simpatično, ili neugodno, ili u smislu da si se smrzla, da si imala nekakvu ozljedu možda ili nešto? Pa evo, ovako ja ću u hladnoći. Ja se strašno, meni je uvijek hladno. Znači voliš ove ljetne utrke? Pa volim više da mi je toplije nego hladno. Nije toplo kad trčiš onda više, to ne osjetiš. I onda mi je hladno, ali nema veze. A one brzke što si trčala i to, znao bi dosta hladno. Bilo je dosta hladno, znači bila je jedna utrka, sad više ne postoji u Hrvatskoj, znači je trčalo se na Učku. Međutim, kišica je počela padati, sve kako se to trči 8 km gore, baš do Učke. Znači mi smo se podhladile, znači ja i jedne juniorke, znači mi smo ušli skroz sklupčate i jedno pa pola sata nas se nije smjelo dirati. Evo, to je jedno podhlađivanje koje sam ja doživjela i to ću pamti cijeli život.
Evo, ali poslije bude slatko i uporavak, ne bude dugačak, jel tako poslije tih utakmica? Ma nema, sve se to zaboravi i sve bude, bude opet sve fantastično. Odlično, da je to kad pričamo koliko su česte ozljede u trčanju i u ovakvom sportu, što mnogi misle, možda su čak i rijeđe nego u nekim drugim sportima, kad je trkač stalno spreman u kondiciji, dobro pripremljen, onda rijetko dođe do nekih, ne kažem, ili lomova ili ne znam čega, možda je te dehidracije ili nešto. Znamo da je bilo na tim velikim utrkama možda tih slučaja, ali su rijetki srčanih udara i slično, jel? Ma to je stvarno rijetkost, to ako je bilo, to je bilo iz nekih drugih razloga, sigurno nije ovaj otrčanja. Što se ozljeda tiče, one su dosta rijetke. Ovaj. Međutim, ono što sad ovaj, nije još dokazano, ali meni se čini da patike što su novije, da sve više ozljeda koljena, sve više se ulaže novaca u patike, ali mislim da nije stvar ovaj, do patika. Podloga po kojoj se trči, ja preporučam ovaj, ili bent ili tu novu trim stazu ili plavu stazu, to je ono, ovaj, ali po mogućnosti izbjegati asfalt. Iako smo mi većinom trčali ili bentom ili asfaltom i nije bilo nekih ozljeda, tako da nema tu nekih posebnih ozljeda. Kažem, to su najviše možda neki stresovi više ako se trči nizbrdo. Što se tiče planinskih utrka, ove uzbrdo nisam doživio da se iko ozlijedio ovaj uzbrdo, ali nizbrdo se dugo. Bude češće, da. Zanimljivo, evo, doista smo stvarno svačemu pomalo pričali, možda za kraj nekakva poruka ili pitanje za Danijela, evo tebe za karijeru ili dalje misliš, vjeruješ, ostaćeš u tom sportu, biti kao trenerica, možda imaš neke planove za bavljanje, dakle kao trenerica ili se okušati u nečemu drugom možda? Pa evo, za sad sam još uvijek, ali mislim da ću i ostati dok god budem mogla, ja ću trčati, jel? Ja sam rekla da je to sad postala jedna rutina, znači jedna osnovna higijena, jel? A sad dalje ćemo vidjeti šta će biti. Da, Damire, ti trener, naravno, dugoprugaša ovih mladih maratonaca u Maraton klubu Hrvatski Sokol, organizator tih utrka, ali evo danas, sutra, zašto ne u atletskom klubu, možda opet trener ili nešto slično? Pa ja sam trener u Maraton klubu Hrvatski Sokol i mislim da radimo na podmatku. Definitivno ovaj, imamo sad još par mlađih trkača i nastavim s njima raditi i naravno svima nam je cilj reprezentacija. Odlično, da, evo možda za kraj, jel ste promijenili vas dvoje rute trčanja, možda s godinama, ko koga ujutro budi kad idete trčati, kako se zagrijavate? Pa evo ja sad budim njega, ja trčim, a on po kući uglavnom radi, pošto ja radim, jel, ovaj, a on isto malo se sad bacio na kućne poslove. Odlično. Pa što sad dijete veliko, jel? Sad je veliko, da, ali to više nismo pitali, to što je možda sad već nam ističe vrijeme, ali uz to paralelno sigurno vodite brigu o ishrani prije trčanja, prije treninga i poslije to zajedno ide jedno s drugim, dakle i hrana i trenizi, jel? Pa naravno, mi smo to već dugo u tome, tako da to više nema nikakvih nepoznanica ono što se hrane tiče i navika. Gospodin, želim da jako puno i dalje, još dugo godina trčite i ostanete u ovom sportu, promovirate ovaj sport za mlade i evo pozvat ćemo još jednom sve trkače, sve građane Osijeka i djecu da se prijave, još uvijek mogu na ovaj osječki Ferivi polumaraton, je li tako? Naravno, do samog 15.4. Do nekih 8 sati stignete se prijaviti stotinka.hr, a dječje utrke znači na licu mjesta od 16 sati kod Zološkog vrta. Evo, poziv svima. Poziv svima. Danijela i Damir Černiš, hvala vam puno na razgovor emisiju. Vidimo se na Osječkom Ferivi polumaratonu. Vidimo. Cijenjeni gledatelji, evo, bila je to jedna zanimljiva tema. Vjerujem da ste uživali o trčanju u Osječkom maraton klubu Hrvatski Sokol, Osječkom Ferivi polumaratonu koji nam uskoro slijedi u gradu na Dravi i vjerujem da ćete popratiti to i sami sudjelovati veliko sportsko natjecanje. Vidimo se ponovno u emisiji Sporta nikad dosta za 7 dana s nekim drugim temama. Hvala vam i doviđenja.